Pozdrav drugari. Evo ga izvor u Graniću. Izvor sumporne vode, ali nije mnogo jaka, sumporna, može se pije. Prelepo voda. Ovdje ima mjesto za roštilj. I ovdje još je mjesto za roštilj. Veliki letnjikovac. Lijepo sesti odmorit. Puno cvijeća. Rijeka Marica. Bar ovdje pojilište za životinje. Evo i mjesto za roštilj. Ovdje su stari izvori. Dvadeset 22 sekundi treba flaša od 1,5 litara da se natoči. Stvarno divan izvor.